U ime cijelog Vladinog stožera civilne zaštite se zahvalim svim djelatnicima Hrvatske pošte koji su svakodnevno u kontaktu s drugim osobama i na prvoj su liniji obrane od ove epidemije. Svi koji rade da bi drugi ostali doma daju veliki doprinos i svi ti napori su hvale vrijedni. Posebno vrijedi istaknuti da djelatnici i djelatnice Hrvatske pošte u velikom broju mirovine, a znamo da je olakšavanje života osobama starije dobi jedan od najvažnijih napora u ovoj borbi za zdravlje. Hvala vam lijepo.